Evo nas natrag slikom u Gracu, u Austriji, evo našeg sastava. To su 16-orica koje je odabrao Lino Červar za početak evropskog prvenstva. Znate da smo imali velikih problema sa ozljedama, da smo ostali bez Lovre Mihića, bez Frana Milete, Luke Šebetića i onda kao šok dan uoči puta ozljeda i Ivana Martinovića. Stradala je peta i nažalost nećemo vidjeti MVP-a juniorskog svjetskog prvenstva ovdje u Gracu na velikoj sceni. Ali morat ćemo se snaći, morat ćemo se skupiti, morat ćemo i puno improvizirati. Na muci se poznaju junaci i nadam se da ćemo mi to moći ponuditi ovdje. Ovo je Zoran Roganović, 42-godišnjak, jedan zanimljiv lik, pun poštovanja prema hrvatskom rukometu, pun poštovanja prema Lini Červaru, za koje kaže da je vrstan stručnjak, da je od njega toliko puno naučio, da ga je tako puno inspirirao u životu sa nekim stavovima. Riječ je o čovjeku koji dan danas drži rekord švedske lige kao najbolji strijelac, tamo je godinama igrao za Lund i Malme. Ima svoju viziju Roganović kako sa Crnom Gorom napraviti taj povijesni iskorak kojim oni teže. Kaže, ne zamišljamo sebe kao prolazak skupine ovdje, kao prolaznik, ali ovo je prilika da konačno mi upišemo svoju prvu pobjedu ikada na evropskom prvenstvu, jer Crna Gora ima 15 nastupa i 14 poraza i jedan rebi koji je ostao pisan kao najveći uspjeh. Ali idemo na utakmicu, počelo je u Stadthalle u Gracu, prva lopta naša, sretno Hrvatska. Krenut ćemo mirno, to je naša, rekao bih, uobičajena postava na vanjskim linijama. Stepančić, Cindrić i Duvnjak, na crti nam je Musa, krila Horvat i Mandić, na vratima Šego. Hrvatska, Hrvatska, kreće poklic tribina. Oglasili su se suci prvi put, bilo je nekog potezanja za majicu. Musa je bio tamo, sve je u redu. Duvnjak, vrlo čvrst izlazak. Radović je tu, Radović koji je posvećen Duvnjaku. Stepančić, označen je pasivni napad, moramo požuriti. Još imamo nekoliko dodavanja i morat ćemo kreirati priliku za šut. Ruke Švicaraca su u zraku. Da vidimo što je smislio Cindrić. Cindrić, težak šut i nema mogućnosti za pogodak. Odbilo se od grede. Vrlo dobra obrana Crne Gore na početku. Moram priznati da su nas malo iznenadili s ovom dubokom obranom. To je ovaj prvi napad za privikavanje. Vjerujem da će tu Cindrić i Karačić doći do izražaja jer će imati puno prostora u igri 1-1. Evo prvog crnogorskog napada. Imali su velikih problema. Praktički bez najbolje trojice su ostali. Bez Miloša Vujovića, bez Nebojša Simovića. I otpao im je za utakmicu s Hrvatskom i Miloš Božović koji je ozlijedio rame. Izlazi Mandić, pomaže Stepančić, tamo samo 9 metara. To je Stevan Vujović, dobar blok, odlazi lopta u korner. Opet sve kreće preko Bože Anđelića, crnogorskog organizatora igre, dobro na crtu i evo pogotka. Popustila je hrvatska obrana, prvi pogodak Nemanja Grbović. Crnogorci koriste prednost pivota nad Zlajom Horvatom, odnosno nad njegovom visinom i kilažom, ali ne bi trebao biti problem s obzirom da je tu Stepančić koji ima veliki raspon ruku i može to zatvoriti. Još jednom smo probali preko Cindrića, ponovno nije prošlo to. 3 minute igre u Gracu, bez pogotka Hrvatska, 1-0 Crna Gora i posjed za Crnogorce. Anđelić, Čavor. Čavor,
Težak pas za Anđelića, ali prekršaj ovdje suđen. Biće prvi žuti karton. Priznaje Cindrić da je tu sve čisto, da je bilo povlačenja. Samo 9 metara za Crnu Goru. Grbović to izvodi. Čavor. I ovo ide srećom preko vrata. Probao je tamo s one lijeve strane Stevan Vujović. Nije to prošlo. Evo nam prilike da se primirimo, da se pregrupiramo, da nigdje ne srljamo i da dođemo do prvog pogotka. Evo vidimo da Crna Gora ne odustaje od svoje duboke obrane, dakle gotovo 3-2-1, što malo koja reprezentacija igra, a i naša reprezentacija nije imala priliku uopće vježbati na takvu obranu, osim na treningu. Svojevrsni efekt iznenađenja kojim Roganović taktički kreće na Červara u ovoj utakmici i za sada se mora priznati da Crnogorci dobro opstruiraju naš napad. Dubnjak. Što kaže suci? Dvije minute. Dvije minute. To nije žuti karton, nego dvije minute. Ide na hlađanje Stefan Čavor, očito namjerno igranje nogom. Prvo isključenje na utakmici. Stefan Čavor, 27 godina iz njemačkog Veclara. Evo nam prilike. Dobro ostavljeno, Horvat se diže. Horvat, prvi pogodak Hrvatske na europskom prvenstvu. Naš najstariji igrač, 35-godišnji polako veteran. Slatko Horvat lobom vara vratara Crne Gore i pogodak je za izjednačenje 1-1. Nemoćan je Nebojša Simić na vratima. Lipovina. Anđelić. Vujović, još jednom kombiniraju Vujović i Božo Anđelić. Dobar izlazak na Lipovinu. Mandić stoji ovdje. Sada su ruke u zraku, označen i pasiv za Crnu Goru, ali sjajan gol. Vladan Lipovina, prvi njegov pogodak. Još jedan igrač crnogorske reprezentacije koji igra u Bundesligi, član Balingena. Šteta što je u ovoj poziciji, kada Duvnjak dodaje Zlaj Horvat u loptu, Stepančić stoji u mjestu, nije bio spreman za zalet, inače je mogao poentirati na povratnu loptu Zlaj Horvata. Musa, bori se tamo, Musa na crti, ništa od toga, ništa od toga. Oduzeta nam je lopta, novi posjed za Crnu Goru, koja je prilično dobro prebrodila ovu svoju krizu s igračem manje, uskoro kompletna Crna Gora. I evo prilike da dođu i do dva pogotka prednosti. Čavor. Težak pas za Čavora, ali ostala je lopta u rukama Crnogoraca. Tu je Stevan Vujović, ponovno sudačke ruke u zraku. Čavor, dugo traje ovaj napad. Imaju li rješenje Crnogorci? Strpljivi su. Čavor mora ići na šut i pronalazi metu. Stefan Čavor, 3-1. Ne izgledamo dobro na početku utakmice. Mučimo se u napadu, a u obrani smo tanki. Ali evo jedno pogotka kakav nam treba. Laki pogodak na nepostavljenu obranu i Duvnjak prvi put. Da, ovo je individualna kvaliteta domaga Duvnjaka. Ali moram reći što se tiče obrane, Mandić odlično odrađuje svoj posao. Čeka lijevog i desnog vanjskog. Kad oni uđu u prostor koji je dalje od stative, dakle uđu u sredinu terena, on uzima te igrače, ali ga obrana iza leđa ne prati. Čavor.
to smo dobro zaustavili. Još jednom Stevan Vujović, ali pravo vremen je naš izlazak. Tamo su Horvat i Stepančić zajedničkim snagama to zaustavili. Bakić. Bakić pa opet Čavor. Čavor i ovo je isključenje. Ovo je isključenje, kažu suci iz Švicarske da je tu bilo povlačenja. I prvi naš isključeni igrač na ovom prvenstvu je David Mandić. Imao je dosta problema sa isključenjima, dosta oštar je bio u onim pripremnim utakmicama protiv Katara i Bosne i Hercegovine. Ma zapravo i ne može se reći da je on bio oštar, on je samo igrao onako kako treba. Ali evo, u ovoj situaciji smo vidjeli da on zatvara igrača maksimalno do kraja, ali ga obrana iza leđa ne prati. Prividno skaču u nekakav blok umjesto da mu pomognu. Ostala je ovdje velika rupa, ali i velike srećom promašaj. Aleksandar Bakić kao da se prestrašio prilike. Vrlo mlad dečko, još uvijek tineđer, hrabre ga su igrači. Samo 19 godina ima Bakić, to je jedan od rijetkih igrača na popisu Crnogoraca koji igra domaće prvenstvo, koji igra u Crnoj Gori. Stepančić. Duvnjak. Vrlo brzo suci ponovno dižu ruke. Prazna su naša vrata. Sa šestoricom smo u napadu i pripremili smo lijepo. Konačno ono što želimo. Stepančiću pripremljen šut i to prolazi za izjednačenje. A tako je. Stepančić u zaletu, top u ruci i malo koga može zaustaviti. Jednostavno mora više riskirati, pa čak ako i ta lopta završi u bloku ili pored gola, može jedna, ali dvije, tri će ući jer on ima tu kvalitetu svog šuta. Vratili smo se, odgovorili smo dvama pogocima. Ovdje i ukrali smo loptu, Duvnjak krade. Evo nam prilika iz tranzicije. Cindrić, prolazi Cindrić. Ovdje ste mogli vidjeti kako Cindrić iskusno diže ruku, visi, trči sa ispruženom rukom. U slučaju da ga igrač dotakne, čisti penal jer mu je ruka kao u poziciji za šut. Prvi put smo poveli u 10. minuti, ali nismo se uspjeli postaviti u obrani. Nezadovoljen je Červar kako smo ovo odradili. To je obrana iz prostora. Sedmerac za Crnu Goru. Prvi put sedmerac na ovoj utakmici ide Vacko Ševaljević. 31 godina. Iskusni Vacko Ševaljević. Član francuskog Trembleja. Ševaljević. I Šego i dobio je taj dvoboj Ševaljević. Četiri. Gotovo je 11 minuta igre. Stepančić. Navukao dvojicu na sebe i suci pokazuju odmah žuti karton ovdje. Dobio ga je mladi Bakić. Evo promjene u našem sastavu. Šipić je na crti, Cindrić. To je ono što Cindrić ima, to je ono što teško suparnik može zaustaviti kada Cindrić prodorom napada gol. Cindrić ima niže težište i puno je brži od obrambenih igrača, tako da on može tu svoju brzinu koristiti u igri 1-1 ili dati loptu dalje s tim da bi Šipić trebao više biti na lijevoj strani da tu iskoristimo i Karačića. Bilo bi se lijepo obraniti i probati ostvariti neku malo opipljiviju prednost u ovoj fazi utakmice. I opet dvije minute, a da vidimo za koga. Mandić, je li moguće? Kakva nevolja ako je Mandić, a Mandić je. Veliki problemi za nas, potpuno neplanirani, već u 12. minuti. Drugo isključenje, znate da je treće isključujuće i Mandić gubi sada mogućnost da bude tako oštar do kraja utakmice, što je Crnogorcima jasno voda na mlin. Na sreću imamo Ravnića, imamo Duvnjaka koji mogu pokriti tu poziciju, ali evo, to je onaj
sistem koji vidimo da on igra maksimalno angažirano, a obrana iza njega se uzdaje da će on to sve sam riješiti, ne pomaže mu i evo, on jedan nastrada. Mora se primiriti Mandić, tamo ga pokušava tješiti i umiriti Lino Červar. Vrlo važan naš igrač u obrambenoj 5-1 formaciji gdje igra tog prednjega, ali imamo i tu drugih rješenja poput Duvnjaka ili Ravnića. Prošla je lopta na krilo i nema pogotka. Nema pogotka srećom. Promašaj Mirka Radovića. Imao je solidan kut Radović, malo je bio ometen. Dobro smo prošli ovdje i evo prilike da to još jednom vidimo. Prvi put nam se nudi prilika da povedemo s dva pogotka. Karačić. Ali oduzeta nam je lopta. Oduzeta nam je lopta. Suđen prekršaj u napadu. Srećom uspjeli smo se vratiti. Još punu minutu smo s igračem manje. Suci, Švicarci uspostavili kriteriji i dosljedni su. Ne možemo se mi požaliti na suđenje, jednostavno suci su pedantni, sude ono što vide i za sada je to sve ok. A ovdje prolazi Stevan Vujović, prvi put prolazi i on, 29 godina, član Motor Zaporožja. Vrlo važna kariga u crnogorskoj reprezentaciji donosi novo izjednačenje. Prvi njegov pogodak. Karačić radi mu blok, Šipić Karačić, može li sam? Može, ali suci neće priznati. Ranije je bilo suđeno, samo 9 metara za Hrvatsku. Dobra je vijest da smo od ovoga trenutka kompletni. Šipić kroz srce crnogorske obrane s praktički čovjekom na leđima. Šipić realizira. Pa Šipić je izuzetno spretan i okretan i opet ću ponoviti. U napadu treba stajati između, odnosno pored Bakića, iskoristiti Karačića i Cindrića da oni igrom jedan na jedan naprave njemu šansu, jer oni za leđa protivnika igrača ima jako puno prostora i siguran sam da će tu puno lakše upasti loptu. Šipić, jedan iz mlađe plejade, ali koji se već pokazao prošle godine na svjetskom prvenstvu u Njemačkoj, a promjena u našem sastavu, ono o čemu smo ranije govorili, Valentino Ravnić preuzima ulogu Davida Mandića na tom prednjem u našoj formaciji obrambenoj i da vidimo kako će se Ravnić snaći, koji dobro anticipira igru i koji mora zaustaviti ovo. I zaustavlja. Da, ali ne smije čupati rukama, mora više ići tijelom u tijelo. Jer se to puno više vidi kad rukama poteže igrača i tako pravi faul. Čavor i kako se ovdje Musi prikrao i otkrvao vrlo lako Nemanja Grbović. Drugi pogodak Grbovića, njihovog kružnog napadača. A ovdje smo bili brzo pleti malo, ali imamo i sreće. Imamo i sreće, ipak je to bio prekršaj. Kažu suci 9 metara za Hrvatsku. 6-6. Evo ovdje sad možemo vidjeti koliko prostora ima iza leđa Radovića, odnosno između Bakića i Radovića. Bakić ne zatvara taj prostor i to je prilika za Šipića. Cindrić, Karačić. Dobar protok lopte, Horvat je na krilu, Horvat drugi put. Drugi put na isti način, lobom Zlatko Horvat. Godinama traje Horvat, mučio se ove sezone u PPD Zagrebu, igrao često na vanjskoj poziciji, a ne na krilu, ali ovdje vrlo mirno ulazi u utakmicu, važno i za njegovo samopouzdanje i za njegovu mirnoću. Tako je, on je u Zagrebu spašavao Josipa Vekića, igrao je na vanjskoj poziciji umjesto njega. Igrač koji igra krilo na vanjskoj poziciji dobiva pravocrtan šut i onda gubi one finese koje ima na krilu. Ali u obrani smo daleko od željene razine, nažalost, još jednom Crnogorci prelagano nam zabijaju. Stefan Šavor,
Ušli smo u jedan ritam, gol za gol. Mi povedemo, Crna Gora se svaki put uspješno vrati. Evo prilike da vidimo drugo krilo. I nema pogotka, ali ima prekršaja za dvije minute. Čavor, Čavor i njemu drugo. I njemu bi to trebalo biti drugo, da vidimo potvrdu. Čavor je podmetno nogu Ravniću i čisti se zmerac. Evo te situacije još jednom. Ravnić pod prekršajem, Cindrić je naš izvođač. Cindrić, siguran Cindrić, lijepo, nemoćan je Nebojša Simić. Evo sad vidimo kako je Lino odgovorio na crnogorski napad. Ušao je Lipovina na desnog vanjskog. Lino odmah stavio Mamića koji je viši da može blokirati Lipovinu. Prvi put da vidimo Marka Mamića, čovjeka koji igra u oba smjera i napad i obranu i vrlo važan je u toj Červarovoj rotaciji. Definitivna potvrda, dakle drugo isključenje za istog čovjeka Crne Gore, Stefan Čavor kao Mandić kod nas. Suci zaustavljaju ovo, bit će 9 metara. Ruke su u zraku, još nekoliko dodavanja i Crna Gora mora ići na šut. Hoćemo li zaustaviti to? Hoćemo, hoćemo. Lopta je za Hrvatsku, ide kontra, prazan je gol. Horvat! Horvat, treći pogodak. Prvi puta vodimo 2 razlike. Evo kako je jurio sa svoje klupe uzalud Nebojša Simić. Bacio se Simić, ali nije mogao zaustaviti. Horvat je brži. Hrvatska publika zadovoljna. I idemo na toj energiji sada probati iskoristiti ovo razdoblje. Novo isključenje za Crnu Goru u međuvremenu. Je li kod promjene došlo do zabune? Mislim da se radi o krivoj izmjeni i to je naravno kazna 2 minute. Devet, sedam, 19. minuta. Crna Gora sa samo četvoricom u napadu, odnosno petim jer nemaju vratara ovoga trenutka. I dobro je ovo, dobro su ovo iskoristili Vladan Lipovina i društvo. Karačić, Karačić, Cindrić, ali probijanje, probijanje, suđeno Karačiću, šteta, nismo bili dovoljno strpljivi ovdje, dovoljno mudri da iskoristimo igrača više, da probamo vratiti 2 razlike. Karačić je malo produžio i svoj trk, napravio probijanje i opravdano dosuđeno. Gurnuto na crtu, ali Musa je ovoga puta bitno oprezniji. Anđelić, Lipovina, traži se pasiv. Červar inzistira da se označi pasiv. Biće 9 metara. Sacu ruke u zraku, da vidimo koliko dodavanja to još ima Crna Gora. 4 ili 5 ili možda odmah šut i prolazi šut, ali ruke su ostale u zraku. Korner za Crnu Goru ovdje. Crna Gora je iskoristila 3 dodavanja, ima još 2 i na
na šestom mora uputiti. I gotovo je, gotovo je. Previše su petljali, ostavljeni su bez mogućnosti za šut ovdje i još jednom zaustavljaju to Švicarci Artur Brunner i Morad Salah. Evo prilike da mirno krenemo u ovaj napad. Htio sam reći da postoji mogućnost šest zadavanja i onda se mora uputiti lopta na gol, ali ako suci procijene da je napad neaktivan, mogu oduzeti loptu i ranije. Malo sreće za nas, bio je blizu Bakić da nam presjeće ovo. Lopta mu praktički kroz ruke prošla, deveterac za Hrvatsku. Karačić, Karačić, nema sreće, nema sreće, od grede van i Crna Gora ima serviranu kontru i nema povratka. Evo, ovo nam je trebalo, prvi puta Marin Šega odgovara na pravi način, skida Zicer, Šipić neće iskoristiti, gotovo identično na drugoj strani. Sada vratari u glavnim ulogama, prvo Šego, a onda brani Simić, Zicer, Marina Šipića. Malo smo vidjeli vratare do ovoga trenutka. Po službenoj statistici Marin Šego samo jedna obrana. Nebojša Simić također samo jedna. I to ova malo čas jasno Šipiću. Lipovina, Vujović odmah na krilo. Bakić vrlo hrabro i Bakić. Bakić je možda i najtalentiraniji igrač u Crnoj Gori. Kolega Deo Sljepčević iz Tivtah je govorio, on je toliko talentiran da ga koriste i na vanjskim pozicijama. Jedini igrač iz Crne Gore koji je u njihovoj reprezentaciji, koji nastupa u Crnogorskoj ligi. Olako smo izgubili još jedan posjed. Ukrao nam je ovu loptu Marko Lasica i Crna Gora ima priliku vratiti svoju prednost. Ide kontra, ide kontra, ide Ravnić sam i Ravnić. I Ravnić, prvi njegov pogodak. Vratili smo prednost, dobrodošla pogreška Crne Gore. Ravnić je to iskoristio za povratak našeg vodstva. 10-9, idemo polako prema završnici prvog dijela. Ševaljević. Anđelić, još jednom Ševaljević. Ima li? Ima. Prekršaj u napadu. Musa i Mamić su ostali na podu, ali da vidimo što će biti ovdje. Samo prekršaj, prilika da se Crnogorci postave u obrani i moramo napasti punu zonu. Cindrić je ovdje u zagrljaju Mirka Radovića. Sve je u redu, kreće naš nastavak napada. Vrlo agresivni Crnogorci, ali evo nam prilike da nađemo rupu. Cindrić, to je to! Na širokom prostoru naivni Crnogorci ostavljaju priliku i evo pomotka opet Cindrića. Upravo je to to. Dakle, ne treba puno strljati. Jedan igrač koji drži loptu, treba samo gledati, to je slobodan, iskoristiti igrača u trku, a Cindrić i Karačić na ovakvu crnogorsku igru imaju jako puno prostora i možemo ovo puno, puno više koristiti. Marko Lasica, Anđelić, Lipovina. Ševaljević, Ševaljević gubi loptu, Karačić u kontri. I nema povratka. Kako brani Nebojša Simić. Kakva obrana Simića, čisti Zicer i evo kazne. Umjesto da odemo na tri, Crna Gora stiže na minus jedan.
Šteta, nismo iskoristili ovo, fenomenalno je reagirao Nebojša Simić, to se mora priznati, 26 godina iz njemačkog Melsungena vratar. To je drugi zicer koji nam je skinuo i još će jedan. I još će jedan, raspranio se Simić, loša vijest, Crna Gora u napadu za novo izjednačenje. Propustili smo dobru priliku da prvi puta malo osjetniju, opipljiviju prednost dohvatimo ovdje i da dođemo do malo više zraka. Bakić, Lipovina, Ševaljević. Ševaljević, nekoliko nam je lopti poklonio, ovdje je oprezni Ševaljević i Ševaljević. Odnosno, Anđelić ovoga puta. Novo izjednačenje, 11-11. Karačić. Manje od 3 minute do kraja prvog poluvremena. Možemo li kakvu takvu prednost odjeti na predah? Cindrić hrabro još jednom kroz srce obrane, ali pogodak nažalost ne vrijedi jer su suci već ranije oglasili prekršaj za 9 metara. Cindrić, Cindrić, to ne prolazi, to ne prolazi. Potpuno je sada spustio roletu, kako se to voli reći, Nebojša Simić na golu Crne Gore. Zaredao sa nekoliko fenomenalnih obrana. Sad vjerojatno postaje jasnije kako je Crna Gora pobjedila Dansku. Dakle, 20 njegovih obrana i to je bio ključ njihovog uspjeha. Anđelić. Lipovina. Anđelić. Još jednom Lipovina. Cindrić je ispred njega. Lipovina na crtu. I prejednostavno, prejednostavno primamo pogodak. Nemanja Grbović ponovno prolazi. Nemanja Grbović i ovoga puta vraća prednost Crnoj Gori. Imali smo 11-9 i zicer za tri razlike preko Karačića. Nismo realizirali i Crna Gora s 3-0 serijom vraća prednost na svoju stranu. Červar nezadovoljan. Prvi timeout. Nema zime za kauboje. U Zinu, generalnog partnera Hrvatske rukometne reprezentacije. A nema zime ni za tvoj automobil. Uz ININO vrhunsko dizel gorivo Arctic. Idealno za zimske uvjete. Toči Arctic i ostala goriva iz ponude. INA, dokazano najbolja. Vraćamo se na zbivanja u Graca, minuta i pol do kraja prvog poluvremena. Mučimo se protiv Crne Gore, u zaostatku smo jedan pogodak, Cindrić i Horvat, možda i naš zadnji posjed u prvom poluvremenu. Bilo bi lijepo zabiti Mamić, malo smo ga vidjeli u napadu. Mamić, Cindrić u zagrljaju suparnika za prekršaj od 9 metara. Zaustavljeno je vrijeme. Č
Červar daje upute za ovaj napad. Duvnjak osluškuje, postavit ćemo se ovdje. Krenulo je od Marina Marića. Mamić, Duvnjak. Duvnjak na krilo, nema prostora za Ravnića. Crna Gora dobro pokriva, pokretljivi su Crnogorci, zatvaraju. I još jednom nemamo rješenja, ruke su u zraku. Nekoliko dodavanja i morat ćemo uputiti šut, makar taj ishitreni šut, jer druge opcije nemamo. I gotovo je što se ovog napada tiče. Prokockali smo priliku, suđen prekršaj u napadu i Crna Gora ima pola minute da proba otići iz dva pogotka prednosti na predak. Lipovina, rupa, rupetina u našoj obrani i Lipovina za dva razlike Crne Gore i velike nevolje Hrvatske u Austriji. Imamo još nešto vremena, probat ćemo bez vratara sa sedmoricom ovoga trenutka, znači višak, evo viška i evo pogotka sa 7-6. Prošli smo ovdje, zabili smo praktički s istekom vremena i Hrvatska je ipak uspjela smanjiti taj zaostatak. Nikša Kaleb i dalje jasno uz nas, mučimo se, imali smo razdoblja igre u kojem smo bili bolji, ali nismo iskoristili onu priliku da se malo odlijepimo i vrlo brzo smo kažnjeni. Ne, mi se ne mučimo, nego igramo na finjaka, štedimo se u obrani, pokušavamo presjeći loptu linijom manjeg otpora po onom sistemu, sad ćemo je mi uhvatiti, zabit ćemo gol i onda ćemo slaviti s našom publikom. To tako ne ide, vidi se kako nam Crnogorci čitaju lekciju u prvom poluvremenu, rade faule, prekidaju nam napad i naša lopta ne ide oko zone više od 3-4 dodavanja bez faula. Vrlo rano smo bili u problemima, ostali smo praktički bez zone agresivnosti Davida Mandića koji je opterećen s dva isključenja, izgubio mogućnost da igra tog prednjeg na način na koji se to priželjkuje od njega. Tu smo našli rješenje sa Ravnićem u obrani, u napadu smo imali svoje prilike za odlijepiti se u jednom trenutku na 12-9, nismo realizirali dva vezana zicera, Šipić i Karačić, i Crna Gora je velikim naletom u finišu prvog dijela stigla do prednjega. Sreća je naša da je to samo jedan pogodak, 13-12 što se tiče strijelaca kod naše reprezentacije. Zlatko Horvat 3 pogodka i Luka Cindrić 4 od 7 Cindrić, a Zlatko Horvat 3 od 3, ali to su jedina dvojica raspoloženih u napadačkom smislu. Kod nas morat će im se netko priključiti. S druge pak strane 4 pogodka Nemanja Grbović iz 5 šuteva, Lipovina 3 od 3. Pa onda Čavor 2-2. Prejednostavno je Crna Gora dolazila pored mlake hrvatske obrane do prilika za pogodak i morat ćemo to bitno popraviti za nastavak utakmice ako želimo dobre vijesti ovdje u Gracu. Vjerujem da možemo, da ćemo biti konkretniji, čvršći i da ćemo vidjeti ipak bolju igru hrvatske reprezentacije u drugih pola sata. Toliko za sad. Predah od sportskih minuta donosi vam INA. RTL. Kada je toliko dobrih stvari pred vama, nije se lako odlučiti. A kada je tu još i financiranje 50-50 uz 0% kamate i sjajne pogodnosti, poput 4 godine jamstva i redovnog održavanja, bez troška registracije i osiguranja, najbolje je prepustiti se onom divnom osjećaju da s Mercedes-Benz vozilima ne možete pogriješiti. All Star 2020. Postanite član najboljeg tima. Ovo je legenda o nastanku mineralne vune, a stvarnost je još zanimljivija. Prirodni proces proizvodnje Knauf Insulation mineralne vune za potpuno opuštanje u zdravijem i udobnijem domu. Knauf Insulation. Prirodno izolirani. Nema zime za kauboje. U Zinu, generalnog partnera hrvatske rukometne reprezentacije.
a nema zime ni za tvoj automobil uz ININO vrhunsko dizel gorivo Arctic. Idealno za zimske uvjete. Toči Arctic i ostala goriva iz ponude. INA, dokazano najbolja. Probudi navijača u sebi uz najširi izbor televizora po najpovoljnijim cijenama. Prevec. Kada se probudite s grloboljom, trebate Angal. Zabludi austrijski režiser Mijušković nije branio u prvom poluvremenu i brojke su potpuno nebitne ovdje, ali onaj čovjek koji je branio, to je Nebojša Simić koji nam je skinuo tri teške lopte, tri zicara za njega teške lopte, pretvorio u obrane i na kraju piše da ima samo tri obrane, što je teško povjerovati, dojam je da je tu bilo još nekih lopti koje je zaustavio prije, ali ovdje na hrvatskoj strani ono što nas brine, Marin Šego, jedna obrana iz 14 šuteva, znamo da vratari dolaze do obrana kada obrana funkcionira, da im je olakšan posao. Šego nije imao taj olakšani posao od naše obrane i na koncu jedna jedina obrana. Čekamo i Šegu ili možda Jašalina u nastavku. Naravno, pretpostavljam da ćemo nastaviti drugo poluvrijeme sa Šegom, ali obrana mora biti tvrša. Ovako ispada da je Šego, da Šego ima slab dan. Međutim, svi ti šutevi su bili sa nekakvih 7-8 metara. Nije to bilo šuteva sa 10-11, da je tu Mikkel Hansen ili Sagosen. Jednostavno se igra premekana obrana, daje se šansa crnogorskim napadačima, oni to koriste i onda imamo to da Šego ima samo jednu obranu iz kontre koju je skinuo. Naši su se postavili na terenu, sve je spremno. Ovo je Zlatko Horvat, a ne Vladan Lipovina. Zlatko Horvat koji je tri pogotka zabio, koji je bio na svojoj pravoj razini. 3 od 3 je njegov šut, želimo da takav postane do kraja. A ovo je sada i Vladan Lipovina koji nam je stvarao velike probleme. 4 pogotka iz 4 upućena udarca, 100% realizacije. I moramo se popraviti ovdje, moramo biti čvršći u obrani. Moramo u napadu pronalaziti neka nova rješenja. Idemo Hrvatska! Anđelić. Anđelić Vujović je ovdje. Dobar izlazak, Cindrić fino ide baš na Lipovinu, posvećena mu je sad konačno prava pozornost. Vujović na crtu i spetali su se Crnogorci, malo sreće za nas ovdje, možemo li napasti nepostavljenu obranu. Cindrić, Cindrić i prekršaj na Cindriću, da vidimo što će reći suci, samo 9 metara čini se. Naš najbolji strijelac danas. Duvnjak. Duvnjak i on pod prekršajem. E, Marić, Marić, dočekali smo jedan ovakav potez u nastavku. Marino Marić za izjednačenje. To nam treba, ovako proigravanje za kružnog napadača. Drugi pogodak Marina Marića. Anđelić. Lipovina, još jednom Anđelić, ukrao je loptu Horvat, ukrao je loptu Horvat, ovo je prekršaj Radovića, evo prilike iz kontre, Cindrić već vuče, Duvnjak se nudi napred, ali dobro se vraćaju Crnogorci i uspjeli su zaustaviti naš protuudar. Ide promjena, Marić se vraća umjesto Mamića koji igra obranu, a ide Marino Marić kao naša opcija na crti na otvaranju drugog dijela. Cindrić, Duvnjak i Stepančić, vanjska linija, Marić na crti, Mandić i Horvat na krilima, Stepančić traži prostora, Duvnjak i čita ovo sada Nebojša Simić, prva obrana Simića u nastavku, ostaje 13-13, samo za kratko. Brza kontra Crne Gore,
I još jednom Nemanja Grbović, 4 pogotka. Nemanja Grbović uz Vladana Lipovinu, najbolji strijelac kod Crne Gore. Roganović i tekako zadovoljan, stalno govori svojima, to je to. Vrijeme je za prvo isključenje u nastavku. Da. Isključenje broj 13, Mirko Radović, 29 godina, iz makedonskog doprvaka Eurofarm Rabotnika iz Bitolja, gdje je jučer potpisao nekadašnji hrvatski izbornik Željko Babić i bit će trener Radović u nastavku sezone. Mandić, Duvnjak, Stepančić nalazi rupu i prolazi Stepančić lobom. Inače, da ovo nije ušlo, sudac je već bio spreman dosuditi sedmerac, bio ometan, ali na sreću postigao je gol. Obrana iz prostora, da, ali bolje je ovako, gol je gol za izjednačenje, 14-14, 3 minute i 45 sekundi igre u nastavku. Kako bi bilo dobro da iskoristimo sada igrača više, da se probamo braniti, da probamo promijeniti smjer u ovoj utakmici. Anđelić, Bujović i Duvnjak krade, ali lopta ipak u crnogorskim rukama. Anđelić, Bujović, zakasnio je Cindrić na Lipovinu. Ruke su u zraku, još svega nekoliko dodavanja. Crna Gora prisiljena na brzi šut. Vujović, Stepančić ispred njega, Vujović, Vujović, blok je, uzeli smo loptu, Mandić u kontri. Gol, gol Davida Mandića. Vodimo. Vidjeli smo u prethodnom napadu Cindrića koji je izašao na igrača, nije uspio napraviti faul do kraja, ali se odmah osjeti taj pritisak na igraču, drugačije je igrati, drugačije nema slobodan pogled na gol i nisu uspjeli dalje proslijediti, realizirati taj napad. Mandić, prvi pogodak, izbacio se iz ritma utakmice s ona dva isključenja, a ovdje je zaustavljena igra, ali 9 metara, ne 7, kako su Crnogorci to poželjeli. Velika bitka na crti se vodi, vrlo je neugodan taj Nemanja Grbović sa brojem 90, 29-godišnjak iz mađarskog Cegleda. I evo Šege koji se spustio i nisko ovu loptu zaustavio, prilika da se odljepimo. I hoćemo, Cindrić. Vratili smo dva razlike, vratili smo svoju najveću prednost koju smo imali u ovoj utakmici. Nastavljamo u obrani 5-1 sa Duvnjakom kao prednjim. Anđelić, Lipovina i Duvnjak za kratko, baš pek, ne možemo, možemo li? Možemo, ma Duvnjak je to uzeo, ali suci nisu svirali ovdje nikakav prekršaj na hrvatskom kapetanu. I sad je, što? Šta je, dvije minute? Dvije minute isključenja, ili? Ipak se suzdržao ovdje Artur Brunner, 9 metara, zaustavljeno je bilo vrijeme, ruke su u zraku. Sad je lopta Hrvatska, sad je lopta za nas, evo već Cindrića u naletu i golčina. To je to, to nam je trebalo, jedna serija da natjeramo Crnogorce vjerojatno na timeout i evo timeouta, 17-14, Maklenik, 6,5 minuta u nastavku. Vidimo šta nam donosi ta agresivnija obrana. Sa više kontakta, dakle imali smo 2-3 kontre, preokrenuli smo tempo utakmice i sada je sve na našoj strani.
trener Španjera sredi za jednog ili za drugoga. Dogovorim ga s tobom da mu zaposlimo duplo okraštanje, ako je ruka. Idemo natrag na utakmicu, odradili su Crnogorci svoj time-out s puno naboja, s puno patriotizma. Crna Gora je došla ovdje, vidjelo se to već i kako su pjevali ponosno himnu i kakvu podršku i oni imaju te ipak malo brojnije svoje publike ovdje, ali sad smo ih natjerali da griješe i uzeli smo utakmicu u svoj ritam. Moramo nastaviti tako. Anđelić. Dobar prekršaj, radi Mandić, samo 9 metara je za Crnu Goru. Lipovina si traži prostor za šut, ali Vujović je ovdje. Vujović, ovo je super gol. Mora se priznati da se ovdje nema šta zamjeriti Stepančiću koji je skočio u blok, jednostavno pogodio je u jedinu moguću prazninu. 17-15, Crna Gora je dobro reagirala nakon tog timeouta kojeg je odradio Zoran Roganović. Stepančić, Karačić je ponovno tu. Velika borba na crti. Marić i Grbović vode bitku. To su teškaši. Karačić pod prekršajem. Zaustavljeno vrijeme. Kratak razgovor ovdje sa Karačićem i vratarom Simićem. Prekršaj bio. Nema ništa od ove kontre, još jednom 9 metara za Hrvatsku. Nemiran Lino Červar, zabrinut kako će to sve skupa ispasti. Stepančić i 2 minute. Sad su 2 minute čiste i sada tjeraju ovdje Švicarci na hlađenje Vuka Lazovića. 31 godina, nakladno je pozvan Vuk Lazović, igra u Južnoj Koreji. Da nije bilo ozljeda, vjerojatno ne bi niti njega bilo ovdje večeras. Evo nam prilike. Mamić, Stepančić, Karačić, to je igra. Odmah je popustila obrana Crne Gore, stvoren višak, Karačić jednostavno. Jednostavno izmjena mjesta, igrač koji se namjesti na široku poziciju koristi to odvlačenje dvojice koja izmjenjuju mjesta i evo vidjeli smo šta se događa kad Crnogorci ne mogu izaći duboko na igrača. To je to, kaže Domagoj Duvnjak, naš kapetan koji raspoređuje svoje, sugerira, pomaže, silno izgara u obrani. Domagoj Duvnjak kao taj prednji dobro anticipira igru i tjera Crnogorca na pogrešku, opet je bio blizu. Anđelić. I neće proći ovaj takozvani šase, udarac, srećom po nas, lopta iza gola,
Prilika je velika opet za nas. Igrač više, posjed za Hrvatsku. Možemo na četiri razlike prvi put na ovoj utakmici. Možda i trenucim u kojima se utakmica lomi. Lijepo, Marić je pod prekršajem 7 metara Hrvatska. S obzirom da Marić ima 115 kila i na njegovu visinu odlična koordinacija, odlična gibkost kao mačka na liniji. Anđelić nije imao što tražiti ovdje sa našim pivotom, takozvani mismatch, a da vidimo Cindrića. Gol! Još jednom Cindrić, još jednom sigurno. Šesti pogodak našeg prvog strijelca. Četiri razlike, 19-15. Sada nam vrijeme ide sporo. Ne odustaje Roganović od svoje vanjske linije. A i nema neki izbor u ovakvoj situaciji gdje se mora nositi s ozljedama. Anđelić, još jednom Vladan Lipovina, Ševaljević, Ševaljević, Lipovina, Lipovina i bravo Šego. Bravo Šego, kad nam je trebala jedna obrana, došla je, budi nam se i Marin Šego, treća njegova obrana večeras. Šego, Šego, poklič s tribina naših navijača. Podrške za Marina Šegu koji se probudio u nastavku. Stepančić, Horvat se nije odlučio napasti s krila, nije bio dobar kut, dovoljno velik, dobro je procijenio to Horvat. Ne bi bilo nimalo čudno da Lino sada uzme time out, da igrači ne srljaju po veliki rezultat, nego da ih upozori na strpljenje. Još jednom prekršaj na Mariću, ovoga puta Vuk Lazović koji si odradio isključenje. Neće proći šut Karačića, a da vidimo može li Šego tu biti omesti, ne može, Bakić je zaustavio ovo. Šego nije smio riskirati kontakt van prostora, inače bi to bio sedmerac i isključenje. Bolje ovako, primili smo gol, ali imamo Šegu na golu. Da, dobra odluka, dobra odluka. Iskusnoga Marina Šege, 19-16. Aleksandar Bakić, tako mlad dečko, samo 19 godina, a stoliko zrelosti igra. Cindrić, Mamić. Mamić za dvije minute, za dvije minute, opet tjeramo Crnogorce na ovakav start i sada priznaje svoju grešku, svoj grubi start Mirko Radović, to je drugo isključenje za Radovića. Izraz lica govori sve, Radović više nema pravo na ovakav potez, to će biti crveni karton i Radović ispada iz onog željenog obrambenog ritma. Bližimo se polovici igre u drugom dijelu. Cindrić, Marić, povučenje. Marić stalno pod prekršajima. Suci sve vide. Hrvatska, Hrvatska. Ori se u Stadthalleu u Gracu. Ne trebamo ovako srljati. Očekujem da ponovimo onu izmjenu mjesta i opet će se stvoriti taj višak.
ili na ljevom vanjskom ili na krilu. Evo dobrog pasa, evo Horvata. Kakva asistencija, Marko Mamić, to vrijedi vidjeti još, ovo je pola gola. Nepogrešivi Horvat, 4 od 4. I razdraga na lica hrvatskih navijača na tribinama, ali nema opuštanja, ima se još zaigrati. Ulazimo u zadnju četvrtinu utakmice. Se pjesma ovdje, a Crnogorci traže rješenje. Ševaljević, Lipovina, ruke su u zraku, pasivni napad Crne Gore. Ševaljević iz očaja, nema pogotka, fijuknulo je pored vrata. Fino, fenomenalno. Kakav pas, kakva asistencija, Duvnjak i gol Marića. 5 razlike, prvi put, 21-16. Odličan Marino Marić, okreće se na liniji kao da mu je kora od banane pod nogama. Maksimalno brzo s obzirom na njegovu visinu. I kilažu. I kilažu. A ima ga, hvala Bogu. Jak je, velik je Marino Marić, 115 kila. I to je teško obraniti posebice kada ovako trzajem Duvnjak i jednom varkom izbaci cijelu crnogorsku obranu. Bomba, ali srećom ide pored gola, gube kompas, gube tlo pod nogama. Crnogorci ovdje, to se vidi, nema više one strpljivosti u njihovom napadu. Srljaju, pokušavaju ispraviti, ali glibe dublje i dublje. I evo nam nove prilike. Ali rezultat te igre je zapravo angažman Domagoja Duvnjaka, koji igra 150 na sat u obrani, svojim angažmanom je podigao ostatak obrane i tako pomogao Šegi na golu. Stepančić. Još jedno Marić iz okreta. Zašto, kažu suci, za isključenje. Ovdje prigovori na švicarsku odluku, ali neumoljiv je Artur Pruner. Još jedno isključenje. Ide opet Vuk Lazović, ne može se nositi niti on sa Marićem. Kakav je nered unio Marino Marić u crnogorske redove. Evo još jednom tog trenutka, sve je čisto. S obje ruke vuče Marića Lazović i njemu je to također drugo isključenje večeras. Stepančić, rupa je tu, ali Zicer brani. Četvrti put večeras, Nebojša Simić. Ostaje 21-16, šteta i naivno primamo na drugoj strani. Svaka se greška skupo plaća. Ne zabijemo za 6, čistu loptu i Crna Gora je na -4. Mandić je malo zaspao u obrani. Navikli smo na Duvnjakov angažman na sredini, međutim sad ga nema. Jednostavno se mora malo probuditi i paziti na ovakve stvari. Stepančić. Pokazuje Červar da budemo strpljivi, da se primirimo. Cindrić uvijek ima dobra rješenja, ali moramo ipak požuriti. Marić! Kako se razigrao Marino Marić! Četiri od četiri Marića. Novi pogodak Marića, Crnogorci bez vratara sa šestoricom kreću
Još 15 sekundi do povratka njihovog kažnjenog igrača. To je bio Lazović. Anđelić. Traži se rješenje. Tu je Stefan Čavor. Zaustavili smo s desne strane i Čavora i Lipovinu. Dobar dio ovog drugog dijela. Anđelić. Čavor. Koliko će suci tolerirati ovo? Prekršaj za 9 metara. Ali mora ići vjerojatno odmah šut, jer već je tu bilo 4-5 dodavanja, ili da vidimo koliko će suci još dopustiti ovo. Ševaljević, Ševaljević i Šego. Nevjerojatno koliko puštaju ove napad Švicarci, ali evo nam kontra na drugoj strani i gol. Još jednom David Mandić, 23-17. Bježimo na plus 6. Drhtali smo, strepili smo u prvom poluvremenu, mučili smo se i ovdje će biti timeout Crne Gore, naša najveća prednost na utakmici. Odlična situacija za nas da su tražili Crnogorci timeout jer je Duvnjak tražio zamjenu. Ne gube nadu, ne gube motivaciju Crnogorci. Čuli ste kako je to na timeoutu. Ajmo braćo, ajmo za Crnu Goru. Probat će se vratiti u ovu utakmicu ako je to moguće. Na nama je da ih tjeramo na greške i da ih onemogućimo. Evo vidimo, Crnogorci pokušavaju igrom 7-6. Duvnjak je to primijetio i vratio se u zonu. Sad nam je zona gušća, pokušat ćemo i natjerati na pasivan napad. Da vidimo, prvi puta crnogorska situacija 7-6 i višak su našli. Višak su našli, imali su i glavu i rep ovdje. Iako je 7-6 uvijek rizik, znate i sami kakve smo mi probleme imali sa 7-6, a ovdje je Nemanja Grbović zabio svoj peti pogodak i prometnuo se u njihovog lidera. Traje već pobjednička pjesma na tribinama ovdje, ali punih 10 minuta je do kraja i moramo ostati mirni i oprezni. Nemanja Grbović je bio i najbolji crnogorski strelac u prijateljskoj utakmici protiv Makedonije. Postigao 6 golova, zasigurno kvalitetan pivot. Zaustavili su to suci. Imamo novo rješenje ovdje na desnoj strani, na desnom krilu. Imamo novog čovjeka. Ali da vidimo, može li Cindrić? Ne može. Ne može Cindrić, otišlo je pored vrata. Imamo Vladu Matanovića. Ovdje 23-18 ostaje. Crnogorci su sami sebe zbunili, igrač je ušao, htjeli su opet odigrati 7-6, pa se je vratio, pa golman opet ušao, tako da sami sebe su zbunili. Cindrić, Karačić. Cindrić, Šipić je tu i evo pogotka Šipića. Toj će dostojno zamijeniti Marića. Bravo Šipiću. Jedan iz naše mlađe plejade koji potvrđuje da se može nositi na ovakvoj razini. To je pokazao i na lanjskom svjetskom prvenstvu i ovdje zabio svoj drugi pogodak. Bodri ga najstariji Zlatko Horvat s klupe.
Pokazali smo zajedništvo, prebrodili smo krizu. Sve smo svi otvorili ovdje za mirnu završnicu i Šego nam doprinosi tome s novom obranom. Ali ovdje treba naglasiti kako je Musa skočio u kvalitetan blok, malte ne pokrio pola gola i Šeg je olakšao u toj obrani. Sada Červar pruža priliku i onima koje nismo vidjeli. Tu je i Hrstić na vanjskoj poziciji, Matanović na krilu. Hrstić, Matanović, Karačić, Šipić, Hrstić, nema pogotka, nema prekršaja. Brani Simić, ide kontra. Ide pogodak. Marko Lasica, drugi njegov večeras. 31 godina, desno krilo Marko Lasica iz turskog Bešiktaša. Hrstić. Dobar izlazak Ševaljević. 9 metara. Karačić fino podvalio loptu. Karačić i onda je lakše i pivotu. Okreće se opet Šipić sa suparnikom na leđima. I zabija treći pogodak. Maksimalno koristi svoje minute Šipić. Imamo napadački dva izvrsna pivota Šipića i Marića. Dok ide, moramo to maksimalno iskoristiti i privesti ovu utakmicu kraju. Tražili smo probijanje Ševaljevića, nismo dobili to. Ide nastavak napada. I blok Musa. Musa, a onda prekršaj u napadu. 25-19, 6, možemo li na 7. Biće timeout, biće prilika da se Červar još dogovori sa igračima kako to mirno privesti kraju. Nastavi! Ej, ništa nije gotovo, još igra 5 minuta. Strpljivo napadu, obrana dobra. Kako igraju 7-6 i samo David igraš malo pliče 5-1. Tako da uvijek imamo zatvorenu pitanje. Znači, dva su ljevaka. Nema veze što su ljevaka. Će već blokirati Musa tamo dalje. Nemaju, znamo se, ali nemaju povrati tamo. Ajmo, ne dopušta jednostavno Červar bilo kakvo opuštanje. Vidjeli ste da je već počelo lagano slavlje na našoj klupi, ali Červar traži maksimalnu ozbiljnost i rukomet na maksimalnoj mogućoj razini do kraja. A i vidjeli smo što se dogodilo na pripremnoj utakmici protiv Bosne i Hercegovine kad smo imali 4 gola razlike pa to propustili. Da. Ali ovdje nećemo. Evo pogotka i za Vladu Matanovića. Evo i njega u listi strijelaca. 24 godine, Vlado Matanović, njegovo vrijeme dolazi, član Gorenje Velenja. 7 razlike nam donosi Matanović, naša najveća prednost, 5 minuta prije kraja, trebalo bi biti dovoljno. Vujović, Čavor. Ide li ta lopta van? Ne, ide ipak za nastavak napada Crne Gore. Bio je prekršaj tamo i 9 metara pokazuju suci. Vujović, Anđelić,
Stefan Čavor, Anđelić na crtu, prebrza je ta lopta, ne može to spoda zgrabiti Grbović. Hrstić silno se želi i on upisati u strijelce ovdje, ali je dobro zaustavljen. Sad je prilika da odigramo mirno, pripremimo napad i da Hrstić iskoristi Šipića na ovoj strani, da napravi fintu lijevo-desno. Znači da pokuša iskoristiti tu desnu ruku koja je bliže Matanoviću, da mu da loptu od pod za šut. Nije uspio prvi put primiti loptu Šipić. Uzeo je to Vuk Lazović, ali evo jednog poklona. Hvala za ovo, to je točno nama bacio u ruke Vujović. I da vidimo, Šarac je s loptom, Karačić. Hrstić, Josip Šarac, da vidimo može li Josip naći rupu. Karačić, suci pokazuju da je ponovno 9 metara. Vodi se doista bespoštedna bitka na crti. Darmar radi Šipić Crnogorcima i krajnjom mukom tamo to nekako zaustavljaju igrači Crne Gore. Ovo je lopta koja je oduzeta nama. Ali to više na nešto bitno utjecati ne može. Nema pogotka. Odbilo se od grede i otišlo u aut za Hrvatsku. Zadnje 2,5 minute. Možemo se lagano nasloniti. Da, kako smo se mučili, kako smo bili zabrinuti u prvom poluvremenu. Ovo je ispalo i više od očekivanog. Fenomenalna Hrvatska u nastavku. Došli smo k sebi, podigli razinu agresivnosti u obrani, natjerali Crnogorce na pogreške i u napadu počeli rješavati jednostavno kao ovo. Ovo je važno da zabije Josip Šarac, da ga dobijemo. To je jedan od novih naših igrača čije vrijeme također dolazi. Ovdje je lijepo to napravio Šarac, samo 21 godina, 201 cm, član Celja. Nadam se da smo ga dobili, da je i on dobio na samopouzdanju i da ćemo ga i još i više moći koristiti u nastavku ovog natjecanja. Mora se priznati, odlična akcija, odlično izigrana naša obrana, ali onako je sve gotovo. Lijepu utakmicu odigrao je Nemanja Grbović, najbolji Crnogorac. Zabio je 6 pogodaka, 27-20. Ulazimo polako u zadnju minutu, prvo kolo skupine A u Gracu. Hrvatska pred pobjedom, pred bodovima protive Crne Gore. Matanović dobro obstruira ovu kontru, ali ipak je prošlo. Možda i zadnji hrvatski posjet, zadnja prilika da dođemo do pogotka ovdje, jer ulazimo u zadnjih 30 sekundi. Hrvatski navijači na nogama, pobjednička pjesma već dugo traje i ono što smo priželjkivali, sada smo napokon i dobili. Pobjeda protiv Crne Gore u prvom kolu, bodovi su u džepu, nema euforije nikakve, Crna Gora nije taj rang. Uz dužno poštovanje Crnoj Gori i njihovoj rukometnoj tradiciji, ali mi idemo korak po korak i gledamo već prema naprijed. Naravno, za nas je bitno da prespavamo sa ova dva boda, da mirnije gledamo na sljedeće kolo i da odradimo ono ko što smo došli. A ovo smo odradili na kraju ipak u stilu u drugom poluvremenu. Pobjeda Hrvatske, je li 27-20 ili kako piše na semaforu u dvorani 27-21. Ovoga trenutka je potpuno nevažno. Hrvatska je pobjedila, Hrvatska je pokazala da je bolja reprezentacija, da ima i individualnu kvalitetu na svojoj strani i da ima momčadsku
kvalitetu, odnosno da je taktički moćnija i zrelija reprezentacija od Crne Gore. I ovdje smo stigli do bodova, iako smo se jako mučili u prvom poluvremenu, a u drugom onda pokazali gdje smo i gdje pripadamo. Pobjeda uz jednu momčadsku igru gdje smo dobili obol od svih na kraju, pa i fenomenalnog Marina Šege u drugom dijelu, koji je u jednom trenutku bio blizu 30%, na koncu 6 obrana Šego. Što se strijelaca tiče, Luka Cindrić 610, naš prvi topnik večeras, 4-4 Horvat, 4-4 Marić, pa onda 2 pogotka Stepančić, 2 Mandić, Marin Šipić 3, Radnić 1 i tako dalje. Svi su iskoristili svoje minute, pa i ovi iz mlađe plejade koji su jako dobro odradili na kraju. Jasno, naravno pohvale sada svima, ali mora se reći da je Domagoj Duvnjak bio ta lokomotiva koja je pokrenula cijelu momčad u drugom poluvremenu svojim angažmanom. Uz odličnu igru Marina Marića u napadu uspjeli smo slomiti Crnu Goru. Vidjet ćemo sada i tko će to biti igrač utakmice, kako će taj EHF žiri ovdje reagirati i tko će biti njihov number 5, Domagoj Duvnjak. Ono što je rekao Nikša Kaleb, Domagoj Duvnjak koji tako odrađuje lavovski dio posla, da to se na trenutke možda u napadu ne može razaznati, ali u obrani je Domagoj Duvnjak stvarno odradio junački posao i natjerao Crnogorce na pogreške, na taj ritam koji nama paše, i upravo smo iz obrane sebi izgradili prilike za lake golove kojima smo ostvarili prednost i došli do kraja. Tako, iz dobre obrane je i Šegi bilo puno lakše, iako po statistici je tu samo 6 obrana, vidjelo se da uz njegove obrane, uz dobru kompletnu obranu, imamo i kontre koje je Mandić realizirao i svima je bilo lakše igrati nakon što smo se malo odljepili. Domagoj Duvnjak, dakle, prima čestitke suigrača, jedan pogodak, 2 asistencije, fenomenalne 2 u trenucima kad se lomila utakmica i taj golemi, a za mnoge nevidljiv.